Mi smo kao vlada pomogli i u vremenu COVID-a, učinili smo maksimalne napore da i ovdje kao i drugdje u Hrvatskoj ne dođe do gubitaka radnih mjesta, da ne dođe do vala stečajeva. Naša je vlada omogućila da se u privatnom sektoru isplate plaće za čak 800 tisuća ljudi, a više od 120 tisuća kompanija je ostalo na nogama zahvaljujući različitim oblicima potpora ili pak otpusta različitih davanja. Ta činjenica je pokazala nezaobilaznu, snažnu, čvrstu ulogu države koja je posebno važna u onim trenucima kada nam neki vanjski čimbenici utječu na naše planove, na naš život i na naš rad. Ja sam rekao više puta, mi smo i stranka i vlada koja zagovara tržišno gospodarstvo, koja zagovara odgovornost poduzetnika, koja zagovara slobodu pojedinca, ali u praksi su nam okolnosti bile takve, evo skoro već šestu godinu, da smo se sustavno morali pretvarati u intervencionističku vladu koja je demonstrirala koliko je korisna, snažna i kvalitetna uloga države kada je brza, učinkovita i pravodobna.